Na početku bih vam pokazao sadržaj svog izlaganja, dakle sastojat će se od uvoda, od samog Osmanskog carstva u kojima ćemo opisati neke njegove bitne elemente, kraj Bosanskog kraljevstva, s obzirom da se poklapa sa početkom, mislim, logično Osmansko carstvo nasljeđuje Bosansko kraljevstvo na području same Bosne i Hercegovine, izvore islamizacije, to su u stvari uglavnom nisu uzroci. Radi se o stvari o izvorima u vidu osmanskih deftera u kojima mi možemo pratiti proces same islamizacije. Zatim početke islamizacije, dakle islamizacija od sredine 15. pa do kraja 15. stoljeća, islamizacija u 16. stoljeću kada će ona uzeti najviše maha, uzroke, posljedice, zaključak i naravno literaturu te izvore uz navođenje. Dakle, uvod. Prvo se moramo upitati šta je to islamizacija. Pa islamizacija je sam proces u kojima jedna veća masa ljudi prihvaća islam. Dakle, jednu monoteističku religiju, prihvaća se tako što se šehadet izgovori pred više muslimana. Ono je zapravo, to je ista islamizacija o kojima je danas u izlaganju riječ, taj isti proces provodio se na području Bosne i Hercegovine u vremenu od sredine 15. stoljeća, dakle kada Osmanlije počinju stjecati kontrolu na području Bosne i Hercegovine, pa u našem izlaganju smo se dotakli do početka 17. stoljeća, točnije do 1604. godine i deftera koji bilježi tadašnje stanje stanovništva prema vjeri. Opisat ćemo povijesne okolnosti kojima se nalazilo, dakle, samo pada Bosanskog kraljevstva, njegove uzroke. Opisat ćemo naravno i povijesne okolnosti tijekom 15. stoljeća koje su dovele do još širih osmanskih osvajanjama, dakle kada se front prebacio s područja današnje Bosne i Hercegovine duboko u srednju Europu, čime je Bosna i Hercegovina bila pošteđena osmanskih tadašnjih vojnih operacija. Navest ćemo izvore, dakle osmanske deftere, subjekt i objekt islamizacije, da kako subjekt je bilo samo Osmansko carstvo, a objekt stanovništvo u području Bosne i Hercegovine, proces islamizacije kako je on tekao, te posljedice islamizacije, dakle općenito šta je ta islamizacija donijela na području Bosne i Hercegovine. Osmansko carstvo, dakle, moramo se prvo zapitati jesu li to Turci ili Osmanlije. Često u literaturi možemo naći izrazi Tursko carstvo, Turci i tako dalje. Međutim, da li je dovoljno reći, u stvari, da li je dovoljno dobro reći Turci ili bi trebali koristiti termin Osmanlije? Pa, Osmansko carstvo u stvari bilo jedno multietničko i multikonfesionalno carstvo koje se nije sastojalo isključivo od Turaka. Ono se osim Turaka sastojalo također i od Slavena, od Grka, od Arapa, od Kurda. I u njegovu hijerarhiju nisu ulazili isključivo Turci, već sve nacije, pa čak ponekad i mnoge pripadnici drugih vjera, posebno kršćanske. To ćemo vidjeti na primjeru Bosne u 15. stoljeću kada spahije su uglavnom kršćani. Samo Osmansko carstvo ipak je bilo islamska država, dakle, a s vremenom osvajanjem selima je postao i kalifat kada se stekla Meka. Dakle, Osmansko carstvo je bila središnja muslimanska država skroz do kraja Prvog svjetskog rata. Njen sultan nosio je naziv kalifa i zaštitnika islama. Sama, s obzirom da je bila islamska država, u njoj je vladao šerijat. Šerijat, to vam je vjersko pravo, sastavljeno na temelju samog Kurana. Međutim, iako je primarno Osmansko carstvo bila muslimanska država, ona je također priznavala i ostale religije. Dakle, to su vam narodi knjige. Narodi knjige su bili kršćani i židovi. Dakle, pojam naroda knjige u stvari nalazi za sve one koji vjeruju u Allaha, u jednoga Boga. Prema tome, misli se također i na kršćane i na židove. Iako narodi knjige su bili potpuno, iako su narodi knjige imali pravo živjeti na Osmanskom carstvu, oni su morali plaćati određeni iznos, porez, koji se zvao džizija, ili džizija. Prema tome, plaćanjem tog poreza ulazili su u sastav koji se zvao zimije. Sam porez, osim tih poreza, postojalo je još nekoliko, poput, naravno postojalo je također i bive resmi, u kojima je
njih su plaćale nemuslimanske udovice i neudane žene i resmi jarus koji je plaćao mladoženja pri ženitbi. Zanimljivo da je nemuslimansko stanovništvo bilo do 45% rasterećeno, muslimansko stanovništvo bilo do 45% rasterećeno nameta poreza od nemuslimanskog stanovništva. Također Osmansko carstvo nije poznavalo feudalizam, iako se to često miješa zajedno sa timarsko-spahijskim sustavom. Dakle, timarsko-spahijski sustav nije feudalizam kao što je bio u Europi, iako posjeduje nekakve karakteristike. Time Timar mogu uživati spahije koje dobivaju zemlju od sultana, međutim sam njegov podanik nije bio neslobodan, već potpuno slobodan, čak i imao i slobodu kretanja. Osim toga, jesu li to Turci, važno je spomenuti zbog same uloge sultana. Dakle, ovdje možete vidjeti Turke i seobe turkijskih naroda na području njihove pradomovine. Sami Turci koje mi danas poznajemo su na području Anadolije, to jest Anadolskog poluotoka, doselili su se iz svoje pradomovine preko Perzije, južno od Kaspijskog jezera, ispod Kavkaza, negdje već u razvijenom srednjem vijeku. A ovo vam je Osmanska država, koja opisuje od samog njenog nastanka pa sve do najvećega obujma. Dakle, kao što vidite, ona nije u svom etničkom sastavu isključivo imala turske narode. Ovo vam je sam sultan. Dakle, jedna bitna uloga sultana i njegova vodilja imala je neke korijene u starim turkijskim društvima. Dakle, sultan sam je smatrao da je on vođa jednoga stada, a turkijski narodi su nekoć bili nomadski narodi. Prema tome, on je smatrao da je kao vođa stada u stvari dužan, da je on kao vođa stada dužan voditi svoj narod. A s obzirom da je bio musliman, smatrao da je dužan voditi svoj narod kroz šerijat. Ovo su vam dakle prikaz kršćanstva, dakle ovo je pravoslavni monah, to vam je vaseljenski patrijarh koji dobiva od sultana Mehmeda Osvajača slobodu za ispovjedanje vjere, a ovdje tu su vam prikaz židova u Osmanskom carstvu u to vrijeme. Ovo su vam je tu jedan od, kako bih to rekao, najboljih prikaza same islamizacije. Dakle, radi se o dječacima koji su primani u janičarsku službu i u ovom trenutku je prikazano njihovo preuzimanje islama. Dakle, sama devširma ili danak u krvi je u stvari bio paradoksalno protivan islamskom zakonu, islamskom učenju, međutim on se provodio na području Osmanskog carstva sve do kraja 17. stoljeća. Dakle, svake 3 do 5, a ponekad do 7 godina, mlado stanovništvo 4 pa do 20 godina se prikupljalo i to 1 na 40 kuća. Ono bi se odvodilo od kršćana, tamo došlo bi do samog Carigrada, provelo određenu obuku, primilo prilikom toga islam, a kasnije ulazilo u elitnu četu janičara. Jedni od najpoznatijih janičara su bili veoma veliki veziri, jedan od najpoznatijih bio Mehmed Paša Osvajač koji potječe iz današnjeg područja Crne Gore. Bio je također Rustem Paša koji također potječe iz istog prostora, iako neki povjesničari smatraju da dolazi iz područja Dalmatinske Zagore, točnije iz Skradina. Kraj Bosanskog kraljevstva. Dakle, samo Bosansko kraljevstvo jedno vrijeme u razvijenom srednjem vijeku je bila jedna od najmoćnijih država i to je bilo za vrijeme kralja Tvrtka I koji je svoj kraljevski status stekao svojim rodbinskim vezama sa srpskom dinastijom Nemanjića. S obzirom da su oni izumrli, kralj Tvrtko je smatrao da je on njihov legitimni nasljednik, pa je prema tome uzeo titulu kralja Srbljem ili kralja Srba. Ovdje se ne misli na Srbe kao etnički, već se misli na Srbiju, s obzirom da je u Bizanskom carstvu već ranije postojalo kralj Romeo, u kojem se nije smatralo da je to samo kralj jednog dijela stanovništva, već općenito carstva. Nakon njega, po uzoru na Bizansko carstvo, to će uzeti car Stefan Uroš Dušan IV, a nakon njega i kralj Tvrtko. Kralj Tvrtko je naravno uzeo titulu preko Srbije s obzirom da mu je to bio jedini način. Drugi način je mogao to da bi zatražio od pape krunu koji ne bi vjerojatno dao s obzirom na ugarski pritisak ili od Ugarske, dakle od kralja Žigmunda koji mu također to ne bi uspio dati.
Međutim, nakon njegove smrti dolazi do slabljenja središnje vlasti i jačanje vlastele. Dakle, sama vlastela, kao što ćete vidjeti na ovo vam je karta Bosne i njenog razvitka, ona je od sredine 10. stoljeća, dakle ovaj plava boja prikazuje Bosnu za vrijeme pisanja dijela De administrando imperio Konstantina VII. Porfirogeneta, naravno ona se širila, ovo vam je već za Kulina Bana, za Stjepana II. Kotromanića, a sav ovaj dio je imao kralj Tvrtko I. Kotromanić. Ovo vam je prikaz Bosne nakon smrti kralja Tvrtka I, kada je veći dio vlastele u stvari razdijelio stanovništvo. Ovo vam je zemlja Hrvoje Vukčića, Hrvatinića, Kosače, Sandalja Hranića, Pavlovića i ovo vam je kraljevska zemlja, dok su Usorom i Soli tada vladali ugarski vladar direktno. Odnos s obzirom, vlastela je uglavnom međusobno bila u sukobu, pa čak i je imala i ratna stanja. Prilikom toga bi često zvali Osmanlije, na što se Osmanlije redovito javljale te pozive. Već se spominje 1410. kako Hrvoje Vukčić Hrvatinić dovodi Osmanlije u sukobu sa Sandaljom Hranićem. Osmanlije bi preko tih u stvari se sve više i više utvrđivali u Bosni, pa se pita da li je Bosna zaista šaptom pala, što je jedna od popularnih priča u hrvatskom društvu. Bosna nije šaptom pala, Bosna je padala desetljećima. Same Osmanlije su se ovdje utvrđivale upravo preko sukoba i jednu po jednu utvrdu bi uzimali. Naravno, jedan od zadnjih vladara koji je u stvari žio bio je Stjepan Tomaš, koji će početi provoditi ultrakatoličku politiku, tjerajući crkvu bosansku. Brojni pripadnici crkve bosanske time će pobjeći u Hercegovu zemlju ili na vojvodstvo Hercega Stjepana Kosače, koje ovo vam je karta, doduše na ćirilici, s obzirom da je od povjesničara Sime Čirkovića. To područje nije isključivo Hercegovinu, već je puno širi prostor, dakle jedan dio južne Dalmacije, kao što možete vidjeti Imotsku krajinu obuhvaća, Makarsku primorje, dolinu Neretve, Vrgorsku krajinu, jedan dio Boke, kao i velik dio Crne Gore, koji dan danas nosi naziv Stara Hercegovina, i jedan dio Sandžaka, kao i Gornjeg Podrinja, koji danas nesumnjivo u Bosni, kao što je, vidite, Goražde, Foča, koja je tada zvala Hoča, ona će čak i neko vrijeme biti središte hercegovačkog Sandžaka. Tamošnje stanovništvo, nakon pada Bosne, koji se dogodio konačno 1463. Matija Korvin provodi jednu akciju. Tom akcijom nije osvojio cijelu Bosnu, ali je zato napravio Jajačku i Srebreničku Banovinu, naravno uz Mačvansku Banovinu, kao jedan kordon obrane prema svome ugarskome kraljevstvu. To vam je ovdje prikazan njegova kampanja, a na ovoj karti možemo vidjeti kako je to izgledalo na bosanskom području. Ovo vam je Jačka, a ovo Srebrenička i Šabačka Banovina. Dakle, je li Stjepan Tomašević posljednji bosanski kralj? To je isto također popularna priča koja se često može u hrvatskom društvu čuti, međutim, već nakon pohoda kralja Matije, Osmanlije odlučuju ponovno povratiti Bosansko kraljevstvo kao svoju vlastitu vazalnu državu i tako dovode Matiju Radivojevića, ali njega vrlo brzo smjenjuje Matija Vojislavić. Bosansko kraljevstvo trajalo je Bosansko kraljevstvo u vazalnom obliku prema Osmanlijama, trajalo je 1465. pa sve do 1476. Dakle, punih 11 godina, kada je otkrivena urota Matije Vojislavića u njegovom povezanosti sa Ugarskom. Dakle, on je samo htio promijeniti stranu, više nije htio priznavati suverenitet Osmanskog carstva, već Ugarskog kralja kao svoga vlastitoga suverena. Dakle, sami izvor za proces islamizacije defter. Ovo je definicija koju sam kopirao sa Hrvatske enciklopedije. Dakle, defter ili defter dolazi od turske riječi defter, iz grčkog diftera, ovo se čita kao t,
često možemo ajmo reći T, pa ćemo ajmo reći diftera ili učinjena koža. Ono je popis, spisak registar u Osmanskom carstvu, državni upravni registar koji sadržava različite podatke o ljudima, naseljima, zemljištima i imovnom stanju, pojedinaca, obitelji i drugo. Carski defter ili defterhane vođen je za cijelu državu, a on je se neprekidno unošene novi fiskalni i demografski podaci za cijelo Osmansko carstvo i za novoosvojena područja. Defterdar, visoki državni činovnik koji se brine o defteru. Stoljećima je defterdar bio jedan od najvažnijih državnih činovničkih položaja Osmanskog carstva, odgovara za državnu blagajnu. Na početku 19. stoljeća glavni državni defterdar nazvan je ministrom financija. Zašto sam odabrao defter? Naravno, postoje drugi izvori, poput nekih suvremenika koji su opisivali. Međutim, defter sam po sebi, s obzirom da je porezna knjiga, je najpouzdaniji i najprecizniji u stvari za određivanje samog stanovništva, ali isto tako i položaja tog stanovništva. Kao što sam ranije spomenuo, kršćansko stanovništvo je ovdje spada u status zimija i kao tako ima poseban status u defteru jer plaća posebne poreze za razliku od muslimanskoj. Na tom načinu možemo vidjeti koji je upisani čovjek koji plaća porez, je li on u statusu zimija, dakle je li on kršćanin ili je židov, te s druge strane je li on musliman. I na taj način možemo vidjeti demografske podatke za određeno područje, uglavnom za određeni sanđak. I kao takvo, što defter ide dalje, to možemo vidjeti turbulentan rast islamskog stanovništva na području Bosne i Hercegovine. Defter vam u stvari ovako izgleda, on je pisan arapskim pismom na osmansko-turskom jeziku, koji je danas nije u praksi, danas je u praksi, kako bih to rekao, turski jezik, jer je Kemal Atatürk tijekom svoje vladavine uveo jako puno arhaičnih riječi i nekih novih riječi starijih turkijskih jezika, s obzirom da je po svom političkom uvjerenju bio turanist i kao takav je izbacio mnogobrojne iranizme i arabizme iz turskog jezika. Početci islamizacije, dakle, islamizacija sama počela je već početkom osmanske vladavine na području Bosne i Hercegovine. Dakle, prvi nam je, koji možemo vidjeti, to je podatak bosanskog krajišta iz 1455. Dakle, to nam je, s obzirom ako je 1463. se uzima kao godina pada Bosanskog krajstva, već možete vidjeti da ranije Osmanlije ovdje ubiru porez. Dakle, na samom tom području Bosansko krajište obuhvaćalo je šire područje današnjeg glavnog grada Bosne i Hercegovine, Sarajeva. U njemu je upisan Vrh Bosanska županija i njen grad Hodidjet kao dio Osmanskog carstva ili dio Bosanskog krajišta koje je pripadao Skopaljskom krajištu. Ovdje se u stvari vidi da je tamošnja zemlja rijetko naseljena i gotovo da se i ne nalazi muslima na tom području. Međutim, što kasnije počinju osvajati Bosne i Hercegovine, broj muslimana će se početi povećavati. Kako je Osmansko carstvo osvojilo Bosnu, ono je već naišla na određene feudalne gospodare. Brojni ti feudalni gospodari sačuvali su svoju religiju kršćansku i ušli u status bosanskih spahija. Međutim, oni nisu bili zadovoljni središnjom vlasti u Carigradu, a i sama središnja vlast na području Bosne, iako je osvojila samu Bosnu, nije bila baš toliko jaka. Međutim, oni su se dosjetili napraviti konkurente istim tim bosanskim spahijama u vidu Vlaha. Ko su bili Vlasi? Dakle, samo pojam Vlah može označavati romaniziranog stanovnika, međutim ne mora. Samo Osmansko carstvo posjedovalo je nešto što se zove vlaški status. U vlaški status su mogli ući i ljudi koji uopće nisu imali vlaško porijeklo. U ovom slučaju, u ovaj status uglavnom dolazilo je stočarsko stanovništvo sa područja Hercegovine ili Hercegove zemlje koje ste ovdje vidjeli. Dakle, Hercegova zemlja je bila prepuna Vlaha, u zapadnoj Hercegovini recimo možemo vidjeti Vlahe Vojniće, po čemu je dobilo jedno selo pokraj Ljubuškog Vojnići, možemo vidjeti Pribinoviće koje ima selo pored Širokom istoimeno, Hardomiliće, pored Ljubuškog postoji Hardomilje kao selo, međutim dobar dio njih živi preko Neretve, na lijevoj strani
ovo cijelo područje bilo je prepleteno vlaškim stanovništvom. Vlaško stanovništvo je bilo i katoličke i pravoslavne vjeroispovijesti. Zašto su Osmanlije njih uzeli kao konkurente? Pa zato što tamošnje stanovništvo nije bilo vezano za zemlju. U stvari nije niti posjedovalo neku određenu, kako bih to rekao, neku određenu svijest o zemlji. I na taj način su Osmansko carstvo je u njih svjesno uvlačilo timarsko-spahijski sustav. S druge strane, oni su dobili već jednu nagradu i bili su puno lojalnije stanovništvo od ovih bosanskih spahija. Prisutnost kršćanstva u samoj Bosni nije bio baš bog zna na kakvoj razini, što nam upravo potvrđuje defteri 1485. i 1489. Dakle, prema tome možemo proizaći da je politika Stjepana Tomaša u stvari bila kontraproduktivna za kršćane i kršćanstvo se nikad nije